svakog 11. mjeseca u godini igrači se obično nalaze u iskušenju. Nudi nam se tada hrpa atraktivnih igara, a zbog raznih ograničenja, kako financijskih, tako i vremenskih, na kraju ne odigramo baš sve što bismo željeli. Ali nitko se zapravo ne buni zbog toga. Zaostatke ćemo kao i obično nadoknađivati u narednim mjesecima, pogotovo ako svoju pažnju usmjerimo na Nintendovu novu konzolu. Idemo dakle pogledati što nas sve očekuje u mjesecu studeno. Most Wanted je većini fanova Need for Speeda jedan od dražih naslova u tom serijalu, pa ne treba posebno naglašavati da se od Kriterionova nastavka te igre očekuje mnogo toga. Srećom, taj je razvojni tim već sa Hot Pursuitom pokazao da zna što radi, pa mi uopće ne sumnjamo da će novi Need for Speed ispuniti ono što se od njega očekuje. Iskreno rečeno, ova igra bi se mogla sažeti na sljedeći opis. Netko poruči da okončate neku bitku, pa potom ispriča priču koja joj je prethodila i onda vam ponudi još jednu bitku najavom sasvim nove trilogije. Da, tako otprilike zvuči Halo 4, no sve se glasnije govori kako ovo nije Halo kako poznajemo. Ako je vjerovati dojmovima oni koji su igru već zaigrali, to je pozitivna promjena i prijeko potrebno osvježenje zbog kojega se ova igra ne bi smjela propustiti. Da vas sad pitamo, onako odjedanput, numerički gledano, koji je ovo Call of Duty po redu, biste li znali odgovor? Ako niste sigurni, ne sramite se, nismo ni mi, ali baš kao i u slučaju Halo-a, ovo je neki novi, malo drugačiji Call of Duty. I po prvi put nakon nekoliko godina čini se kao značajniji pomak u serijalu. Je li to samo privid ili u tome ima istine, vidjet ćemo na dobro poznat datum i na dobro poznatim platformama, osim ako igru ne planirate zaigrati na Wii U konzoli krajem mjeseca. Tijekom šestogodišnje pauze Hitman serijala vidjeli smo razno razne ubojice u igrama, međutim nitko nije zapravo dosegnuo karizmu zastrašujuće ozbiljnog ćelavca. I ne samo karizmu, već i njegov ubojiti način djelovanja. Absolution stoga dolazi s namjerom da zasjeni prijašnje Hitman igre i sve potencijalne konkurente, a sudeći prema viđenome, to bi vrlo lako mogao i učiniti. Europska publika nije naročito ludovala za Nintendovim Smash Bros. Konceptom dabačine, no tko zna, možda se stvari promjene uz PlayStationov model pod nazivom All Stars Battle Royale. Postava likova s kojima ćemo se boriti je svakako zanimljiva, tu su gotovo sve Sonyjeve ikone i nekoliko zanimljivih gostiju, pa sve što preostaje je nadati se da je mehanika borbe jednako interesantna kao i ponuda boraca. Posljednjeg petka, a ujedno i posljednjeg dana u mjesecu, na europskom tržištu u prodaju kreće Nintendo Wii U konzola. Sve detalje o cjenovnom okviru i hardversko-softverskim specifikacijama možete pronaći na našem portalu, a punu listu naslova koji će biti lansirani paralelno s izlaskom konzole pogledajte u članku koji prati ovaj video. Mi ćemo ovdje samo spomenuti da je lista launch naslova ogromna, a među njima vrijedi spomenuti dvije značajne ekskluzive. U režiji samog Nintendo stiže nam New Super Mario Bros. U kao provjerena formula koja u pravilu ne može razočarati. S druge strane, Ubisoft nam priprema inovativnu i originalnu igru pod nazivom Zombie U. Tko bi rekao da ćemo na kraju 2012. godine u jednoj rečenici imati zombije i originalnost, no eto, sve je moguće. Uglavnom, mi ćemo se s Wii U konzolom svakako družiti na kraju mjeseca da bismo već u prosincu podijelili svoje dojmove s vama. I to je to za pretposljednji mjesec ove godine, proceduru znate, lajkajte ovaj video, pretplatite se na naš YouTube kanal ako već niste, posjetite nam portal i pogledajte potpunu listu igara u studenom, ima ih podosta. Dakle, rekli smo otprilike sve što je trebalo reći, pa je sada red na vama. Recite nam što ćete igrati tijekom sljedećih 30 dana, a možda i nakon toga. Do idućeg video priloga, ekipa HCL-a želi vam ugodno igranje.